Papa Franjo održao je redovitu katehezu na Trgu Svetog Petra u Vatikanu. Katehezu je posvetio molitvi, poručivši kako uvijek moramo moliti, čak i kada se sve čini uzaludnim, te kad nam izgleda da je Bog gluh i nijem. Na početku kateheze papa je napomenuo kako mu je netko rekao da previše govori o molitvi i da to nije potrebno. Da, potrebno je, jer ako ne molimo, nećemo imati snage ići naprijed u životu. Molitva je kao kisik života, kazao je Sveti Otac. O molitvi je rekao kako ona prije svega mora biti uporna i ustrajna, poput čovjeka iz prispodobe koji usred noći odlazi i kuca prijatelju na vrata i moli kruha, jer mora primiti gosta koji je iznenada stigao. Prijatelj tada odgovara, ne, jer je već bio u krevetu, ali ovaj ustraje i ustraje, dok ga ne prisili da ustane i dadne mu kruh. Bog je strpljiviji od nas i tko s vjerom i ustranošću kuca na vrata njegova srca, ne ostaje razočaran. Naš Otac dobro zna što trebamo. Uporno ustrajanje ne služi tomu da bismo ga o čemu obavijestili ili u nešto uvjerili, već kako bi to u nama potaknulo želje i očekivanja, rekao je Sveti Otac, dodavši kako kršćanin koji moli ne boji se ničega. Beogradski nadbiskup i metropolit monsignor Stanislav Hočevar svećenim je euharistijskim slavljem u katedrali Uznesenja Blažene Djevice Marije u Beogradu proslavio 75 godina života i 20 godina biskupskog djelovanja. Propovijed je ovom prilikom izrekao kardinal Vinko Puljić, vrhbosanski nadbiskup. Osvrnuo se na paradigmu teških vremena i zaštitu života. Mi često puta znademo reći teška vremena. Vi im postavite ovako jedno retoričko pitanje. A koja su bila lagana? Evo, nakon 75 godina još nisam nikad čuo, kaže, o dobra vremena. Uvijek smo čuli, a teška vremena. To su naša vremena. Svako vrijeme koje je nas Bog stavio, dao nam zadatak i poslanje. Zato na poseban način želimo zahvaliti roditeljima koji se nisu bojali života. Prihvatili su. Istina, mi u ovoj krizi pandemije borimo se za život. Ali ne baš za svaki život. Koliko je nerođene poništeno. A kukamo kako su škole prazne. Često puta nedostaje nam takvih hrabrih roditelja koji unatoč rata, poraća, kriza, nisu se bojali života. Nemoguće mi je izreći svoju svekoliku zahvalu. Zato molim sve te nebeske duhove, vaše anđele čuvare, kao najbolje komunikatore da to učine u moje ime, okupljenima je kazao nadbiskup Hočevar. Čeznemo istinu da budemo još jače proročki povezani i evanđelskom soli uvijek začinjeni. U bogoslovnom sjemeništu u Đakovu održane su duhovne vježbe za bogoslove. Vježbe su nadahnute poslanicom Hebrejima s temom Usredotočeni na Krista. U povezanosti poslanice Hebrejima i knjige Otkrivenja, jedna od ključnih poruka upućena bogoslovima bila je o važnosti i bogatstvu svete mise. Nikad ne smijemo smetnuti s uma da je veliki svećenik, kako Isusa Krista naziva poslanica Hebrejima, izvojevao pobjedu nad smrću, zauvijek živi, a na poseban način daje nam se susresti u Euharistiji, poručio je fra Darko.